Javna je tajna na setu da je Mladen Vulić moja velika glumačka ljubav. Jelena, hvala ti, dušo moja. Ako ja kažem da si ti meni najdraža, uvijek će to svi krivo protumačiti. Ti gledaš samo njega, on je na kadru magnet, on je na kadru jedna vrsta ogromnog sunca s kojeg ne možeš skinuti pogled. Previše ga hvalimo, mislit će se, ali on to zapravo zna. Meni je taj Franjo u Steli jedno lice koje, ako hoćete iskreno, s kojim sam se budio i spavao. Znam točno, ne znam jesam uspio, ali znam točno što sam trebao odigrati. Eto tako. Taj krupnjak gdje on ne govori ništa, a njegovo lice kaže sve, misliš si, ok, ovo je Oscar material. Eto, nije mi nikad rekla to.